Ovako to izgleda kad članovi kluba Srce, koji djeluje u sklopu Riječke udruge za pomoć osobama s mentalnom retardacijom, daju sve od sebe kako bi pokazali što sve znaju. A sve ne bili izmamili smiješak i zadovoljstvo na licima roditelja, braće, rođaka i mnogobrojnih prijatelja. Prva godišnjica djelovanja zbora Crvene ruže bila je prava prigoda za to, iako glazbena radionica djeluje već godinama. Udruga za pomoć osobama s mentalnom retardacijom Rijeke osnovana je davnih 59. godina, zapravo točno 6.11.1959. Dakle, stara je preko 40 godina. Članstvo udruge čine gotovo roditelji, osoba s mentalnom retardacijom, njihovi skrbnici, rodbina, prijatelji i svi građani koji se žele uključiti i biti dio nas. U klubu Srce okuplja se gotovo stotinjak osoba s mentalnom retardacijom, od kojih je 15-ak predškolske dobi. Manji dio članova u klubu se druži svakodnevno i to cijeli dan. Veći dio onih koji su uključeni i u druge institucije dolazi u popodnevnim satima. Vrata su kluba otvorena i onda kad roditelji, primjerice, moraju nešto obaviti, a nemaju kome ostaviti djecu. Hrvatski savez udruga za osobe s mentalnom retardacijom u listopadu 1999. godine pokrenuo je eksperimentalni program koji je nažalost bio financiran samo godinu dana. Ipak svi su stručnjaci angažirani u tom razdoblju odlučili i dalje provoditi program, bez naknade. Najviše zaslužni za pjesmu i ples jesu braća Škrobonja, Dorijan i Alen. Likovnu radionicu vodi likovni umjetnik i defektolog Josip Deranja, a za budući ih život pripremaju Višnja Egić i Dubravka Franulić. Osobe s mentalnom retardacijom imaju i satove vjeronauka, za što je zaslužna Veronika Reljac, a nužne fizioterapeutske tretmane pruža im Suzana Vuletić iz tima ordinacije za fizikalnu terapiju doktora Batinića. Uz to u klubu se druži i veliki broj volontera iz društva Svetog Vinka, te studenti s riječkih fakulteta. Ta inicijativa je potekla iz našeg ogranka. Mi smo osnovali taj ogranak kao ogranak Hrvatskog liječkog zbora, studentske sekcije, i u okviru naših aktivnosti, znači između ostaloga, mi se bavimo i time da dolazimo u klub. Nas ima oko 20-ak koji se izmjenjujemo se, znači kako ko može, znači ovisno o učenju, ovisno o ostalim aktivnostima koje svako bavi, i dolazimo četvrtkom od 5 do 7. Nekad ostavimo i duže, nekad kraće kako stignemo. Vrijeme u kojem se članovi druže s volonterima provode u priči, društvenim igrama i zabavi. Odlaze na izlete i pripremaju igrokaze. Mnogi kažu kako o ovoj populaciji nisu znali ništa prije nego su došli u klub, a onda im je to promijenilo život. Danas se mnogi osjećaju dijelom velike porodice, a prijateljstva sklopljena u srcu neraskidiva su. Družimo se, plešemo i igramo se. Imaš puno prijatelja? Imam puno prijatelja, da. Pa radimo i plešemo i pjevamo, zabavljamo se, igramo se, plešemo i sve. Dolazim se ovdje družit i lijepo mi je ovdje. Koga bi ti pozdravio? Svi koji me poznaju, cijeli djec, a pogotovo najmanji. Sve pozivam da svi dođu kod nas da se družimo. Koliko su roditelji zadovoljni takvom skrbi za svoju djecu i što misle o njihovu položaju u društvu? Meni sina dolazi u klub autobusom i nema nikakvoga problema, jer smo se preselili sa Vežice na Trsat i ljudi su ga isto u autobusu zapazili, i kad ulazi u autobus dignu mu se, tako da sam zadovoljna s te strane. A kao grad treba svijest ljudi da prema toj populaciji, da su to ipak dečki, curice, da oni žele družine sa svojim vršnjacima, isto sa zdravom populacijom. Vidimo da ide na bolje, da ćemo vjerojatno svakim danom biti sve zastupljeni u društvu i da neće biti tolika razlika između te populacije i normalno zdravih građana, jer se borimo da ih uključimo u socijalnu lokalnu sredinu. Zabava je nakon našeg odlaska potrajala do dugo u noć. Dva dana kasnije članovi su kluba Srce putovali u prijateljski posjet po bratimljenom klubu Vjeverica u Zagreb. Opet su pjevali, družili se, razgledavali grad i dobro se zabavljali. Možda na izgled jesu drugačiji od nas,
ali duboko u sebi nema ničega što nas dijeli. Ili, kako je to u knjizi Anđeo pod maskom rekao Adrian Predrag Kezele, vjerujem da smo na ovaj svijet došli kako bismo učili jedni od drugih i kako bismo jedni druge podučavali. Neki su pak odlučili roditi se s teškim hendikepom da jednostavno ne mogu učiti. Preostaje im samo podučavanje, suosjećanja, davanja, istine, radosti i najvažnije od svega, bezuvjetne ljubavi.